Nastavljamo sa predavanjem. Jedno od područja upravljanja, kao što smo vidjeli u onim relacijama između različitih oblika imovine, gdje nam je fizička imovina u onom krugu u sredini kruga i da imamo i informacijsku imovinu koja jest u relaciji sa fizičkom imovinom, jer, kao što smo rekli na početku predavanja, upravljati sa nečim što ne možemo izmjeriti je teško, moguće ili nemoguće. Spomenut ćemo ovdje što to znači upravljanje imovinom, informacijskom imovinom. Dakle, sve što je u području gospodarenja imovine, nekako ove tvrtke od jednog čovjeka ili od tisuću ljudi ili od stotina tisuća ljudi kao multinacionalne korporacije, recimo McDonald's je jedna takva multinacionalna, svjetska, globalna korporacija, i mada biti zapisano, i mada biti u računalnim sustavima. I vrlo je interesantno da jedna hrvatska tvrtka suportira operacije, računalne operacije McDonald'sa globalno. Znate li možda koja je to hrvatska tvrtka? Ne znate. Jeste čuli za Span? To je ta hrvatska tvrtka koja je ekskluzivni ugovor o održanju sve informacijsko-komunikacijsko-tehnološke arhitekture za McDonald's globalno suportira. Doduše ne iz Zagreba, jedan dio iz Zagreba, iz Londona, ali hrvatska informatička tvrtka. I ne samo Span i mnoge druge naše hrvatske informatičke tvrtke su itekako prisutne u svjetskim relacijama, globalnim relacijama. Nažalost, ne i u našim, jer nemaju incidenata koje bi imali za posljedicu da žuta štampa piše o, ne znam, ovome, onome itd. Tako informacije o svakoj jedinici imovine, od pitanja povijesnih zapisa, od pitanja svih raspoloživih zapisa o inventuri, o inventurama koje se ovih dana rade i kod nas ovaj tjedan, u mnogim trgovinama vidite zatvoreno radi inventure. Zapisi o svakoj jedinici imovine mogu sadržavati podatke od starosti. Što je starost? Razlika datuma današnjeg i datuma nabavke. Da li je nešto stalo 2, 5 ili nekakav drugi broj godina. Od nekakovih konstruktorskih, dizajnerskih i konstruktorskih zapisa. Svakako, ti zapisi mogu biti AutoCAD zapisi u standardiziranom AutoCAD XML-u. AutoCAD XML-u. I onda bilo koji AutoCAD alat, taj XML ili bilo koji najobičniji preglednik ili browser može prikazivati te zapise. Ako imamo kontinuirano mjerenje kondicija, onda će to biti zapisi o kondicijama. Pa ukoliko kažete ovaj tokarski stroj, želim znati sve o tom tokarskom stroju, vi ćete dobiti i sve te rezultate o tokarskom stroju. Da li u presjeku vremena, kako je stanje danas, ili longitudinalno. Dakle, duž vremena od ideje o nabavci tokarskog stroja, od investicijskog elaborata o nabavci tokarskog stroja, od svih elemenata, dozvola za korištenje, od svih postupaka održavanja, od svih procesa u kojima se koristio taj tokarski stroj, pa rekao bih čak i svih onih obradbenih procesa ili operacija na proizvodima koji su proizvedeni na tom tokarskom stroju. Dakle, to mora biti zapisano. Svakako da je tu sadašnja vrijednost, jer smo vidjeli u prikazu ekonomije u gospodarenju imovine i pogotovo računovodstva i računovodstvenih metoda i postupaka u gospodarenju imovinom, ti zapisi moraju biti napisani ne samo kao inventura, odnosno pogled na stanje osnovnog sredstva za dani datum. Svi inspekcijski
postupci održavanja, zamjene ili dorade, dakle popravke nekakvog dijela. Za sve režime, dakle za sve politike, za sve načine koji se tu pojavljuju. Zatim sučelja sa drugim jedinicama imovine. Ako imamo elektromotor koji pokreće nekakav tokarski stroj, onda mi moramo znati kakav je prijenos rotacije koja iz električne energije se pretvara i prenosi na nekakvo gibanje i prenos tog gibanja, dakle rotacije na nekakve elemente, rotacione elemente i dakako na nekakve, da li su to glave tokarskih strojeva ili bilo što drugo. Zatim, onaj dio održavanja koji nije ostvaren, vrijednost zamjene. Mnoge su prije svega računovodstvene, ali i funkcionalne metode koje kažu kada je određenu jedinicu imovine potrebno zamijeniti sa nekom drugom. To mogu biti metode ekonomskog vrednovanja, kada su nam troškovi održavanja jednaki ili veći troškovima nabavke novog stroja, dakako kroz nekako projektirano vrijeme nastavka korištenja, ali to mogu biti i funkcionalni kriteriji, recimo kad iz jedne tehnologije koja je zastarjela na tržištu i koja ne može proizvoditi proizvode koje imaju tržišnu prođu, moramo takvu jedinicu zamijeniti sa nekakvom novom jedinicom tehnologije. Kolika je takozvana likvidaciona vrijednost? Ne znam da li je Sanja, kolegica, govorila o likvidacionoj vrijednosti jedinice imovine. Pretpostavljam je. Dakle, to je ono staro željezo koje možete prodati i za to staro željezo dobiti novac. To je likvidaciona vrijednost. Vi ste otpisali nekakav stroj. Dakle, financijski i troškovno ste zatvorili ulog. I ostalo vam nešto što više nije upotrebna vrijednost. On više nije upotrebi. Ali možete prodati to staro željezo u otpad i dobiti nekakvu vrijednost. To je ta likvidaciona vrijednost. Naravno, praćenje kroz sve regulatorne zahtjeve, odnosno udovoljavanje tim regulatornim zahtjevima. Da li je određeni ventilator sa pročišćivačem čestica u dimnjacima radio i generirao emisiju koja zadovoljava regulatorne uvjete emisije nekakvih oblika u okruženje, dakle u zrak, ili nije i kada nije. Da li je zamijenjen, što je zamijenjeno, da li je zamijenjen filter i tako dalje i tako dalje. I dakako, da li odgovara svrsi za koju je nešto nabavljeno. Vidite, često puta nabavljamo nešto i onda smo vidjeli da to što smo nabavili, utrošili smo novac, ali baš ne udovoljava svrsi. Dakle, ili nismo imali dobro znanje, ili naprosto je naša svrha koju smo planirali ostvariti u završenom prošlom vremenu. Skup standarda, koji su sada i ISO standardi, ovo su javni standardi za održavanje imovine Britanske Ujedinjenog Kraljevstva, govori koji su to sustavi koji trebaju biti primijenjeni kada se govori o gospodarenju imovinom. Od svih mogućih registara, rekli bismo baza podataka ili zapisa o svim pojavnostima i karakteristikama jedinice imovine, sa sustavom dokumentacije, sa svim planiranjima korištenja jedinice imovine, ali i planiranjima i postupcima u održavanju svih tih jedinice imovine, sa financijskim nabavkama i sustavima upravljanja, sa svim procesima odlučivanja i tehnologijama, kao što odlučiti svakog časa, da li nastaviti koristiti, ne nastaviti koristiti, da li izuzeti iz procesa i ući održavanje sa, dakako, zamjenom tog modula, te komponente, tog stroja sa nekakvim rezervnim dijelom, rezervnim strojem ili ne. Dakle, čitav sustav odlučivanja od statističkih sustava odlučivanja, matematičkih algoritama i postupaka odlučivanja, pa do odlučivanja o ukupnim kondicijama jedinica imovine. I tu ćemo vidjeti jedan od mogućih softverskih sustava koji nam pružaju ne samo trenutačne elemente odlučivanja na bazi prošlih podataka, nego i na bazi prognostičkih elemenata, što bi se sa tom jedinicom imovine moglo dogoditi sutra. Sa geolokacijskim
ali i geoprikazima jedinica imovine. Ne samo dvodimenzionalno po x-u i y-u, nego i po z-u, odnosno minus z plus z. Što se nalazi pod zemljom? Što se nalazi iznad zemlje? Jer imamo mnoštvo infrastrukturnih instalacija, recimo cjevovodi, naftovodi, koji se nalaze pod zemljom. Spojna mjesta, spojne točke koje se nalaze pod zemljom. Često puta ne znamo da nam, kakva nam je kondicija pod zemljom, pa imamo onda isključenje čitavih naselja jer nam je pukla toplovodna cijev, kao što je to nedavno bilo u Novom Zagrebu. Moramo moći prikazati kakva nam je kondicija. Moramo imati tehnologiju koja vam omogućuje da poput štakora senzorski element putuje kroz cjevovode i da naprosto kao CT uređaj tamo gdje putuje da mjeri što se nalazi u toj cijevi, odnosno kakva je kondicija te cijevi. Da ne mjeri samo koliko je recimo u pitkoj vodi, kolike su naslage kamenca. Često puta vam korozija gotovo potroši cijev, ali količina kamenca koji se okamenio još nije doveo do toga da imamo erupciju, odnosno gubljenje vode. Kao što znademo, grad Zagreb gubi ogromnu količinu pitke vode zbog zastarjelog i nedovoljno funkcionalnog sustava distribucije pitke vode grada Zagreba. I to je taj, dakle, sustav. Standardi nam govore što je to što bismo trebali učiniti u našim informacijskim sustavima kao potpori sustavima gospodarenja imovinom. Međutim, kad gospodarimo imovinom, mi moramo znati sastavnicu te imovine. Sastavnicu te imovine. Automobil ima nekoliko desetaka tisuća komponenti koje su sastavljene, možda i više od 100 000, ja to ne znam. Inženjeri strojarstva to znaju. Jedan transformator u svojoj sastavnici ima nekoliko tisuća komponenti. Ovisi kakav je transformator. Jedan generator ima sastavnicu, dakle od čega je sastavljen, red veličine nekoliko tisuća komponenti. Končar, odnosno nekadašnji Rade Končar, je već krajem 60-ih, početkom 70-ih godina imao kompjutersku tadašnju tehnologijama sastavnicu materijala, odnosno sastavnicu svojih strojeva koje je proizvodio. Bill of material. Ukoliko imamo u našim jedinicama imovine sa kojim gospodarimo, mi moramo znati sve te elemente sastavnice. I u toj sastavnici moramo znati kategorije. Koje su mehaničke sastavnice, koje su električne, elektroničke ili bilo koje druge sastavnice i u čemu su to sastavljene. Ako znademo da nam određena kategorija osigurača ne traje dugo, mi moramo znati gdje sve u našoj cjelokupnoj imovini imamo ugrađene takove osigurače. Zašto? Zato što ćemo ih zamijeniti, jer nam stalno nešto ispada. Kad govorimo recimo o električnim komponentama ili elektroničkim komponentama, tamo gdje su nam recimo fleksibilni proizvodni sustavi, gdje bez elektronike ništa ne radi. Dakako da ćemo to prikazati u našim sastavnicima, koji se dakako mogu pokazati kao nekakav cjelovita jedinica imovine i asemblat. Do čega je to sve sastavljeno? Kad govorimo o računalnoj konfiguraciji, o hardveru, od čega nam je sastavljeno računalo? Ali ne samo da znamo od čega je sastavljeno. A sad ćemo reći zašto. Ako imamo 4 giga rama, onda znamo, jer to su bile zaista pojavnosti, da je neko rekao, čuj, sa 2 giga rama ti računalo može dobro raditi, ja ću izvaditi 2 giga rama. Ako ništa drugo, to mogu prodati za pol cijene. To se desilo u jednoj velikoj poslovnoj kući u Hrvatskoj. Neću reći kada i neću reći kojoj, ali se desilo. Da onaj ko je znao
da računalne konfiguracije nisu pod nadzorom, možeš izvaditi što god treba. Možeš izvaditi disk od recimo 500 giga i ugraditi od 250. Hoće li to prepoznati, neće prepoznati, hoće li biti podaci ovaki, neće biti podaci, da li se uopće arhiviraju i tako dalje. Mi moramo sve to imati kao sastavnice. Mi moramo znati kada smo i koji, recimo, disk ugradili u nekakvu računalnu konfiguraciju ili nekakav drugi dio periferije. I tu je važno imati te sastavnice za svaku jedinicu, za svako računalo. Kad govorimo o računalnim arhitekturama, onda će one, kao što ćemo još vidjeti kasnije u nekoliko ilustracija, morati apsolutno sve fizičke instance računala. Pa čak i privatne pametne telefone kojima je data mogućnost da koriste podatke iz korporacijskih izvora, odnosno baza podataka. Što to znači? Da možemo na svoje privatne telefone preuzeti značajan dio podataka iz tih baza podataka i prenijeti negdje drugdje, ako je to bez nadzora. Ako je uz nadzor, onda to neće biti tako lako moguće i izvedivo. I dakako, tu isto imamo kategorizaciju i kategorije koje se mogu prikazivati na različite načine, od tehničkih komponenti koje su ugrađene u nekakvu sastavnicu, dakle lokomotiva, automobil, bilo koji. Naravno da je tu i funkcionalni dio što je čemu namijenjeno. Što je čemu namijenjeno? Čemu nam služi? Zaštita od korozije, zaštita od vlage, zaštita od buke, zaštita od bilo koje vrste. U takvoj situaciji mi ponovno hoćemo ostvariti ovaj naš univerzalni način komunikacije između ljudi i između računala, između strojeva. Opća je tendencija eksternalizaciji ili outsourcingu. Čitave ekonomije, velike društva poput Sjedinjenih Američkih Država, ali i Europske unije, teže ka tome da to budu gospodarstva utemeljena na uslugama. Pa ukoliko jest na uslugama, da kako da sa postojećim i dolazećim tehnologijama moraju pružiti mogućnost pružanja takovih usluga za konkretnu jedinicu imovine, ako je pitanje održavanja jedinica imovine ili nekakav drugi postupak na nekom jedinici imovine. I mi tu moramo znati da i sastavnice možemo prikazati u onom dijelu jezika koji se zove XML, odnosno Extensible Markup Language. Kad govorimo o specifičnostima gospodarenja imovine, onda to možemo sa svim pokretninama. Do sad smo glavno govorili o nekretninama. Pokretnina, dakle svaka jedinica koja se može kretati u prostoru i u vremenu. Da li je to autobusna flota, da li je to flota nekakovih šlepera, da li je to bilo kakva flota, mi želimo i možemo upravljati da kako i svim elementima i sastavnica te flote. Ako je tokarski stroj sastavljen od komponenti, onda je nekakvo prijevozno sredstvo sastavljeno od komponenti koje se koriste. Mi zato imamo i tehničke preglede, mi zato imamo servisiranje, mi zato imamo i troškove servisiranja, ali dakako i upotrebu tih tehničkih sredstva. Jer ako investirate 1 milijun eura u kupnju autobusa i ne vozite godinu dana taj autobus, onda vam se neće ostvariti povrat od 1 milijun eura. Jer kad nakon godinu dana prodajete taj autobus, možete ga prodati možda za 800.000 eura. Dakle, izgubili ste 200.000 eura. Ali da bi autobus bio pouzdan, siguran, vozio putnike, onda mora biti servisiran. Dakle, moramo imati održavanje i moramo imati ne samo kilometražu, nego, kako se to zove, tona kilometar, odnosno čovjek kilometar. Jer to ako šofer sam putuje sa autobusa, on može napraviti puno kilometara, ali neće zaraditi niti penija. Dakle, autobus mora imati svoje putnike koje će platiti za prevaljene kilometre i na takav način omogućiti gospodarenje. Spomenuo sam o
arhitektonsko-građevnim objektima, vidjet ćemo kasnije kako čitave tehnologije ili jedna od izabranih tehnologija omogućuje gospodarenje tim zgradama. Kada smo časkali prije početka predavanja, onda smo rekli da mi imamo danas naše zakonodavstvo, naša institucija poznaje nešto što se zove upravitelj zgrade. Sa kim zgrada ili stanari zgrade sklapaju ugovor sa upraviteljom zgrade? Da li je to javni upravitelj, može biti i privatni upravitelj? Često puta se to poistovjećuje sa engleskim nazivom landlord, dakle vlasnik nekakovih zgrada koje iznajmljivanjem pretvara svoje vlasništvo, svoj kapital u prihode. Dakle, vidjet ćemo da su tehnologije nužni preduvjet kako bismo ostvarili mogućnost gospodarenja. I tu dolazimo u stvari do informacijskih sustava. Evo nekoliko ilustracija od širokog spektra mogućih ilustracija, kako su temeljem znanja o bitnim karakteristikama i odnosima elemenata u datom području, dakle ontologije u gospodarenju imovinom, kuće, softverske kuće, konzultantske kuće, kuće usluga, razvile, oblikovali i razvile informacijske sustave kao potporu za sve dimenzije gospodarenja imovinom. U proizvodnji, nabavi, montaži, početku korištenja, korištenju, umirovljenju. U operativnom radu, u održavanju. Sa proizvodima, sa uslugama, sa znanjima, sa dokumentima, sa svim onim o čemu smo govorili. Jedna od takovih tehnologija je Oraclova tehnologija. Probat ću napraviti kratku ilustraciju. Sad će mi ovaj tu reći, makni onaj, pošto se radi o PowerPointu, pa ću u prijenosu, mislim da moram to maknuti, jel da? Full screen. Full screen. Kako to izgleda sad u prijenosu? Dobro. Dakle, evo nam jednog prikaza tehnologije za potporu održavanju iz softverske kuće Oracle. To je jedna od nekoliko, ajde među desetak, jedna od izuzetno velikih softverskih kuća po ostvarenim ukupnim prihodima sa svim svojim platformama koje to jesu. Za različite vrste imovine, recimo fiksna postrojenja, za linearna, kontinuirana, dakle cjevovodi, ceste, prometnice, bilo koje vrste, za recimo sve ono što je u pokretu, jer imamo mnoštvo kamiona, ovdje je slučaj nekakvog bagera, autobusa, za svu infrastrukturu, zgrade koje su to kao interesantne, mi želimo naprosto za različite strategije održavanja imati potporu u kojima želimo minimizirati troškove održavanja, maksimizirati iskoristivost potencijala u tim imovinama i na taj način stvoriti onu profitnu marginu, odnosno povećati profitnu marginu u cijeni koštanja i prodajnoj cijeni proizvoda ili usluga na bazi korištenja te imovine. I tu nam se pojavljuje jedna tehnologija koja se zove Enterprise Asset Management, koja ima integraciju na 80 integracijskih točaka ili 80-ak mjesta. Što to znači? To znači da iz one ontologije gospodarenja imovinom gotovo da ne postoji niti jedna poddomena, subdomena koju taj sustav ne integrira. Od ljudskih resursa, od vremena, od nabavke, proizvodnje, od zaliha, od projekata, od pružanja usluga, od upravljanja, osnovnih sredstava, plaćanja, financijskih elemenata. I mi sad na ovoj, vidite, vizualizaciji možemo vidjeti kako ta tehnologija interaktira sa svim pojavnostima gospodarenja imovinom. I na taj način pruža korporacijama mogućnost da zaista mogu ostvariti željeni ishod. A to je da sa minimumom uloga kapitala ostvaruju maksimalni povrat na uloženo. U toj, dakako, igri koriste i dobavljače tih tehnologija, u toj igri svakako, odnosno poslovnom scenariju, u tom prostoru, u tom području, koriste dakako i kupce,
Jer ako proizvodete proizvod ili pružate uslugu, a nemate kupaca, onda vam niko neće platiti za vaš proizvod uslugu, a jedino je novac u svojoj transformaciji. Od uloženog novca na bazi rada i tehnologija i imovine, dakle svih pojavnosti kapitala, povećanja vrijednosti i uvećanog novca iz povećanja vrijednosti koje će vam platiti jedino i samo kupac, odnosno priznati vam tržište. U takovoj tehnologiji se pojavljuju procesi u radno koje treba planirati, u kojem za sve aktivnosti održavanja treba generirati radne naloge, vezane za svaku pojedinu jedinicu imovine na kojoj treba napraviti odgovarajući postupak. Povezanost svih tih zadataka sa potrebnim resursima i materijalnim i ljudskim i rezervnim dijelovima, inspekcijskim, dakle dijagnostičkim i ostalim resursima kroz planove materijala i svega onoga što imamo na raspolaganju, ako nemamo na raspolaganju što moramo kupiti. Dakako, u punoj interakciji u procesnom smislu sa predviđanjem što se može desiti sutra. Jer ako nešto planiramo, onda planiram za mogući ili očekujući scenarij koji se može desiti sutra, odnosno za koji postoji vjerojatnost da će se desiti. Dodjeljivanje radnih naloga, dakako po završetku svih tih poslova, davanje izvještaja o izvršenom radu i zatvaranje radnih naloga, za koje sam rekao da moraju biti zatvoreni jedino i samo sa onom klauzulom izrađena je dokumentacija, odnosno izvješće o obavljenim postupcima koje u dokumentacijskom smislu je vezano za jedinicu imovine i da kako sa svim elementima procjene i analize planiranih postupaka i ostvarenih postupaka kao osnovom za učenje na bazi izvršenih procesa. I tu se pojavljuje nešto što se zove inteligencija u postupcima ili procesima održavanja. Sada praktički ovaj se dio vrti u ciklusu, ja ću ga maknuti na ovakav način. Jedna druga tehnologija koja se koristi ili se može koristiti u poslovnim sustavima je, dolazi nam iz IBM-a, iz tvrtke IBM. Kada govorimo o tvrtci IBM, onda želimo vidjeti što je to obuhvat funkcionalnosti iz onog znanja o bitnom u području gospodarenja imovinom. Pa možemo vidjeti da tu imamo nekoliko domena. Upravljanje imovinom, dakle svim sredstvima u fizičkom smislu, ali ne samo u fizičkom smislu, u nekom poslovnom sustavu. Zatim, upravljanje radom u pokretu. Vrlo interesantno. Danas gotovo ne postoji čovjek koji nema nekakav oblik pametnog telefona. Zatim, potpora svim događanjima u prostoru. Mi naprosto možemo vizualizacijom vidjeti što nam i kako nam se dešava sa imovinom u prostoru i korištenjem imovine i imobilizacijom korištenja zbog održavanja po svim elementima održavanja. Mi dakle dobijemo naprosto vizualizaciju prostornu gdje i šta se dešava. Da li su to naftne bušotine u radu, u održavanju, u nekakvom testiranju, u inspekciji, da li su to cjevovodni sustavi, dakle sve ono što je bitno. Jedan od elemenata dobrote mjerenja je kalibracija mjernih instrumenata. Da li je to kalibracija onih naših pumpi na pumpnim stanicama? A vidjeli ste tamo da je jedna autonomna institucija, dakle Zavod za normizaciju i mjeriteljstvo, je to koje kalibrira da li se dobro količina benzina mjeri, da li je litra zaista litra ili je jedna litra benzina različita od litre benzina. Jer znamo da jedna litra benzina je koštala nekad 7 kuna i 86 lipa, a danas košta 10 kuna i 30, čini mi se, lipa. Dakle, i u ovim svim mjernim sustavima koji mjere korištenje ili bilo kakav događaj na jedinici imovine treba izvršiti kalibraciju da možemo znati da nam mjerni instrument adekvatno
daje mjerne rezultate. Jer koliko imamo grešku na mjernom instrumentu, onda su nam ti podaci neupotrebili. Kada govorimo o informacijskim resursima, onda moramo imati sustav koji može jednako tako upravljati i gospodariti informacijskim resursima u svim funkcionalnim područjima prikazanih i ova slika, ova tablica u Word dokumentu koji se nalazi u našemu sustavu Moodla. Što je interesantno kod zgrada, odnosno građevinskih objekata, interesantno, opla, ovo je Microsoftov sustav Dynamics koji jednako tako s kustomizacijom služi kao potpora u područjima gospodarenja imovinom. Želio sam pokazati i sustav u kojemu nekako čitavo naselje, jednu zgradu, možemo imati kao obuhvat, odnosno kao tehnologiju. Od tehničkih podataka i strukturiranja do čitave konceptualne slike određenog postrojenja, određene tvornice, određenog sustava, organizacijske strukture, međupovezanosti sustava u svim centrima, prostorima, sa svim podacima koji su vezani, sa svim vezama koje su tu vezane i dakako sa svim postupcima gdje jedan realni sustav lociramo, a gdje se takav jedan realni sustav kojega ovdje možemo vidjeti na ilustrativnoj slici nalazi u organizacijskoj ili u nekakvoj projektnoj šemi. Jednako tako, funkcionalna lokacija, automatsko dodjeljivanje procesa i resursa i tako dalje i tako dalje. Dakle, čitavo područje onoga bitnog što je vezano za gospodarenje imovine prikazujemo na takav jedan specifičan način. Spomenuo sam SKF koji je vrlo, vrlo interesantan po tome što je u jednom času iz područja proizvodnje kotrljajućih komponenti ušao u područje održavanja, prije svega za te svoje proizvode koje plasira na globalnom svjetskom tržištu, a onda su shvatili da stvari mogu generalizirati i sustave i tehnologije, a i usluge generalizirati i pružati ih i u svim područjima. Proći ćemo samo na nekoliko ilustracija. Dakle, gotovo na svakom dijelu, na svakoj komponenti neke fizičke jedinice imovine moramo imati mjerni uređaj. Mjerni uređaj, senzor, bilo koje vrste, koji će prepoznavati različite fizičke manifestacije jedinice imovine u korištenju. Da li je to vibracija, da li je to zvuk, da li je to prijenos snage, da li je to u fluidima nešto, da li je to, recimo, infracrvena termografija za monitoring struktura noseći, da li je to signali i tako dalje. Dakle, bez obzira o čemu se radi i kako se radi, da bismo dobivene rezultate mogli prikazivati, odnosno vizualizirati, da bismo na bazi takovih rezultata mogli dobiti funkcionalne oblike i ograničenja ili granice prihvatljivosti funkcioniranja te jedinice imovine u projektiranim tehničkim granicama, odnosno funkcionalnim granicama. Ili imamo nekakva odstupanja kao rane signale upozorenja da se nešto dešava nepredviđeno, odnosno stohastički, dakle slučajno na korištenju, odnosno na toj jedinici imovine. I da kako ovdje su naprosto ilustracije u kojoj se može vidjeti što je to što se tu dešava. Ovdje je nekoliko slika i nivoa koji kažu, ako smo govorili o onom ontologiji višeg nivoa ili višeg reda, ontologija nižeg reda, kako od strateških pokazivača funkcioniranja cjelovitog sustava u nekakvom poslovnom ili u nekakvom javnom sustavu. To može biti, recimo, funkcioniranje svih bolnica u zdravstvenom sustavu određene države, ali to može biti funkcioniranje samo onih, recimo, 5 CT uređaja, iako njih nema puno, ili nekih drugih uređaja koje koriste sve bolnice u nekakvom ili samo skup
određenih bolnica u nekakvom zdravstvenom sustavu. Dakle, bez tehnologije i bez vizualizacije to praktički ne bi bilo podobno za upravljanje. Kad govorimo o sustavima, onda moramo znati da oni moraju ostvariti integraciju podataka, ma gdje bili. Ako je to remote sensing, onda svih tih podataka. Ako želimo upravljati vodnim valom, onda moramo imati mjerne uređaje na tom vodnom valu i ne samo u području vodnog vala koji se pojavljuje u našem nacionalnom teritoriju, nego duž neke rijeke kojom se takav vodni val kreće. Da bismo mogli predvidjeti nastajanje vodnog vala, mi moramo znati da će nam eko uvjeti i hidrološki, hidrografski, hidrometeorološki uvjeti generirati transformaciju određenog oblika vode, nekog agregatnog stanja koji se zove snijeg ili led, u nekako agregatno stanje koje se zove para, koja će kišom se pretvarati u vodu i koja će dakako u slivnim područjima generirati velike količine vode koje moraju proći kroz ograničene kapacitete. Kapacitete profila rijeke plus nasipa koji tu jesu. I na takav način mi možemo upravljati vodnim valovima, upravljati branama, upravljati pumpnim stanicama itd. itd. Mi dakle moramo imati široki spektar svih izvora podataka koji nam daju bitnu karakteristiku ponašanja odgovarajućeg sustava imovine, odnosno u ovom slučaju infrastrukture za upravljanje vodama. I taj sustav dakako u današnjim uvjetima se ostvaruje, pogotovo uvjetima i tehnologijama koje nazivamo tehnologije velikih podataka. Nije samo da je potrebno integrirati podatke, nužno je integrirati i područja. Pa recimo, ovdje možemo vidjeti koja su to područja. Rekli bismo gotovo sva područja. Pa to je ona naša početna ontologija sa početka predavanja. Što je nadalje važno? Nadalje je važno znati da je nužno ostvariti ne samo sliku što se događalo i što se događa ovoga časa. To je nužno, ali ne i dovoljno. Zašto ne i dovoljno? Ako znamo što se događa ovoga časa, da bismo zaustavili ili promijenili događaje ovoga časa, mi moramo oblikovati planove, postupke i dati naloge za promjenu tendencija. Dakle, potrošiti određeno vrijeme odlučivanja o promjeni tendencija. I u toj jedinici vremena čitav sustav može ući u ekstremna stanja. Kao vožnja automobilom. Kad se vozimo automobilom 40 km na sat, onda možemo voziti i pogledati, tako rekuću, svako dvorište. Kada se vozimo automobilom od 100 km na sat, onda to baš nije tako moguće. Kada se vozimo automobilom 200 km na sat, onda moramo imati rane signale upozorenja. Jer vrijeme kočenja, vrijeme promjena smjera kretanja, da li je to zavoj, da li je to odron kamena na cesti, mora biti dovoljno kratko, jer veliko ubrzanje će doći do toga da nećemo moći promijeniti smjer kretanja ili zaustaviti svoje kretanje. E pa tako je i u ovim našim sustavima. I zato nam je nužno u sve ove elemente imati prognostičke sustave koji može kazati ako ova tendencija krene i sutra i preko sutra u nekom budućem vremenu, kakve će biti posljedice. Jedna od tehnologija koje to omogućuju je SAS-ova tehnologija. To je posebna softverska kuća koja se naprosto bavi prognostičkim sustavima i analitičkim i prognostičkim sustavima. Jedan posebni specijalizirani sustav za potporu upravljanja imovinom, odnosno gospodarenja imovinom, a dakako u gospodarenju i korištenjem i održavanjem, je od te softverske kuće. Ovo su područja u funkcionalnom
i u podatkovnom dijelu što takav sustav radi. Nekoliko je velikih sustava u Republici Hrvatskoj koje koriste takove sustave, jer recimo željeznički sustav mora napraviti onu radnju za koju je projektiran. Ili bilo kakav drugi, recimo, sustav u farmaceutskoj industriji mora napraviti one procese za koje je projektiran. Naravno, da bi ih mogao napraviti, mora imati izvrsnu funkcionalnost, odnosno raspoloživost sve imovine koja se tu pojavljuje. I sad ćemo probati napraviti još samo nekoliko ilustracija što to mogu raditi neki drugi informacijski sustavi. Oprostite samo na trenutak da se vratim. Da, tu smo bili, prognostička potpora. To nije. Negdje sam se pogubio. Susjedna podatka. Negdje sam se pogubio. Ok. Želio sam pokazati kako to rade u nekim sustavima na kojima sam i do sada radio. To nije. Imate li pitanja? Dok ja ovo sad pokušavam prepoznati. Kao što vidim, pitanja nema, jel da? Kaj? Nešto sam u pripremama naprosto odnio na drugo mjesto i ovoga časa to ne mogu naći. No dobro. Zaključit ću u sljedećih 20 minuta na sljedeći način. Kreda i ploča. Samo ako mogu pobrisati ploču. Nekoliko je ilustracija velikih i složenih informacijskih sustava, odnosno sustava imovine, čijom nefunkcionalnošću je ugrožen život čovjeka. Koji su to sustavi? U transportu. Avion. Avion. Ukoliko svi agregati, sve komponente jednog sustava imovine koji se zove avion ne rade kako spada, onda imamo tragične ishode. Avion mora imati sustav upravljanja koji u realnom vremenu nadzire rad svakog pojedinog elementa u sastavnici koji se zove avion. I taj sustav mora izgenerirati ogromne količine podataka
Za svaki pojedini dio koji je u redu veličine blizu milion ili više od milion dijelova, koji moraju koncentrirano funkcionirati da bi avion pouzdano i sigurno došao od polazišta do cilja. Mi dakle moramo imati ugradbeni element koji se zove sustav za upravljanje avionom, upravljački sustav aviona. Međutim, što ako se desi kvar? Sad ja vas pitam, što ako se desi kvar na takvim životno kritičnim sustavima? Koja bi to bila mjera ili postupak ili strategija u uvjetima što ako se desi otkaz jednog dijela, a da ne kažemo da ima za posljedicu ako je u seriji otkaz cijele serije? Što mislite? Kako se osigurati od pada aviona zbog greške? Redundancijom. Redundancija znači da gotovo za svaku komponentu aviona moramo imati dupliciranje. Za element upravljačkog sustava moramo imati dakle dva upravljačka sustava ili barem dva upravljačka sustava. Upravljačka sustava ne znači samo onaj dio nadzora da li funkcionira sve kako spada, nego ako jedan element, jedan agregat otkaže, onda se mora aktivirati onaj koji je u zamjeni. Negdje je to moguće, negdje nije moguće. Kada se projektira avion, može otkazati jedan od dva motora. Avion u takvoj situaciji se mora moći prizemljiti sa jednim motorom. Međutim, nije što su tome da se prizemlji. Dakle, to je scenarij B. Prizemljiti se sigurno, ne slupati se. Mi dakle moramo imati redundantne elemente i sustav monitoringa odnosno upravljanja svih procesa agregata resursa tih procesa. Svih tih procesa mora imati naprosto sustav monitoringa i mora imati nešto što se zove redundancija. Ovo se mora dešavati u realnom vremenu. Mora se dešavati u realnom vremenu. Ako se ne dešava u realnom vremenu, onda imamo životno kritičnu funkcionalnost. Brod. Kruzeri, recimo. Costa Nova. Ukoliko dođe do greške, ona može dovesti do plutanja broda. Plutanje broda kao objekta na granici dva medija. Vode kao medijum sa svojom dinamikom i zraka kao medijum sa svojom dinamikom može rezultirati štetnim, a ponekad i katastrofalnim posljedicama opasnim po život. Dakle, životnim posljedicama. Imamo i neke druge sustave koje imaju čak i trostruke redundantne elemente, odnosno redundantnost, trostruku redundantnost. Recimo, to su sustavi svemirskih istraživanja.
Dovesti rover na Mars nije jednostavno. Ali nije jednostavno dovesti rover na Mars, jer to nije cilj. Cilj je da rover na Marsu izvrši planirane radnje, od planirane istraživanja, da na bazi istraživanja sve istraživačke podatke komunicira sa zemaljskom stanicom, odnosno sa zemaljskom posadom, sa zemaljskim sustavom, i da analizom tih podataka se naprosto proširi naš spoznajni horizont vezan za tu planetu, taj planet koji se zove Mars. Međutim, mi imamo i druge sustave koje ne možemo samo tako prepustiti upravljanju ili održavanju. Energija. U cijelom svom ciklusu. Svjetski energetski sustav. Ne možemo govoriti o nacionalnom energetskom sustavu, jer kupnjom električne energije iz našeg okruženja vezani smo na okolišnu, na širi energetski sustav. U nekim momentima i prodajemo višak električne energije, ali u pravilu kupujemo više nego što prodajemo, jer nemamo dovoljno kapaciteta generacije električne energije, a pogotovo ne u vršnim opterećenjima koje se dešavaju. Može li svijet danas više funkcionirati bez električne energije? Vrlo teško. Vrlo teško. Bez električne energije ćete ostati, recimo, bez mogućnosti zagrijavanja, hlađenja. Svi kontrolni uređaji će vam prestati raditi jer rade na električnu energiju. Čovjekov život je postao kardinalno ovisan o električnoj energiji. I zbog toga svijet, Europa, pa i ova naša mala državica, traži sve načine za sigurnost dugoročne opskrbe dostatnim ili dovoljnim količinama električne energije. I mi znademo da u tom sustavu, jer se ne radi samo, jest kod nas Hrvatska elektroprivreda, ali kao što vidite imamo i druge dobavljače električne energije koji dijele istu infrastrukturu. Da li to je RWE, da li je to, ne znam kako se zove, ona druga firma, sasvim svejedno. Mi moramo voditi računa da je obuhvat, dakle, bitno u tom području od generacije prijenosa distribucije potrošnje da su do sada i za sada to end to end točke pozicije jednog takvog sustava. Sa svim oblicima generacije iz obnovljivih i neobnovljivih izvora električne energije. Sa svim oblicima kogeneracije ili iz bilo kojeg procesa, recimo toplane, iz sagorijevanja biogoriva, iz bilo čega, mi želimo naprosto stvoriti neki energetski oblik. Ne samo električna energija, ali recimo za električnu energiju. Da bismo recimo električnu energiju iz neobnovljivih izvora, nafte, mi moramo koristiti transportne sustave, jer tu naftu iz izvora nafte moramo dovesti do trošenja nafte. Dakle, kad govorimo o energiji, ne možemo govoriti samo o jednom obliku energije koja je važna. Ukoliko dođe do greške u funkcioniranju u čitavom ovom sustavu, onda imamo problem koji se zove nestanak električne energije. I ne možemo raditi. Ne možemo raditi. Ne možemo svoje centralno grijanje upotrebiti. Makar je plinsko. Ali da bi pokrenuo plinski onaj, kako se zove, uređaj.
Moram imati električnu energiju, bojler. Moram imati električnu energiju. Kako ću pokrenuti, kako ću upaliti plin? Jer danas su napravljeni sa svim elementima na bazi električne energije. Što više, shvatilo se da potrošnja ne završava brojilom. Ne završava brojilom. I do sada su veliki sustavi rekli, nema veze, troši što više električne energije, troši što više bilo koje energije, jer ćeš više platiti, ja ću više zaraditi. To može biti profitni interes korporacije, ali do određene granice. I Europa i svijet su sada to područje proširile ne do mjesta koje bilježe, dakle brojila, potrošnju električne energije, nego do svakog trošila. Do svakog trošila. Da li je to elektromotor promjenjivog režima rada? Variabilni elektromotori. To je nova generacija električnih motora. Da li su to novi oblici generiranja svjetlosti, kao što su recimo LED tehnologije ili nekakve nove dolazeće tehnologije? Da li su to one kategorije trošila, odnosno štednje, kako to kažemo, električne energije u frižiderima, zamrzivačima, u ledenicama, u nekakvim drugim uređajima koje to jesu? Da li je tu nešto što nazivamo inteligentna energija? Dakle, svakako jest. Ukoliko nemamo odgovarajuću informacijsko-komunikacijsku tehnologiju, u bilo kojem od elemenata aviona, broda, u transportu, u čitavom sustavu, dakle ne samo u električnoj centrali, upravljanje procesima, znamo šta ima električna centrala, u suštini ima nekakvu turbinu, ima nekakav generator, ima transformatorske nekakve uređaje i taj dio generiranja električne energije preko transformacije prebacuje u nekakav prijenosni sustav. Mi moramo znati, ako se radi o električnoj centrali, da u nekim slučajevima možemo i ostati bez pogonskog inputa električne centrale. Ako smo potrošili vodu u akumulacijskim jezerima, moramo ugasiti električnu centralu. Dakle, sustav je daleko, daleko širi. Činjenica zašto ovo navodim je sljedeća. Bez znanja o području primjene u gospodarenju imovinom. I to onog bitnog dijela znanja. Ima nebitno. Da li let mušica utječe na promjenu smjera vjetrova kod vjetroelektrana? Pa vjerojatno da utječe. Ali nije bitno. Nije bitno. Da li let ptica utječe na sigurnost aviona? Jako utječe. Kod polijetanja i kod slijetanja. Mi moramo znati, prepoznati bitno u domeni, u kontekstu. I to se zove ontologija. Mi na bazi takve ontologije gospodarenja imovine moramo moći razviti i primijeniti odgovarajuće informacijske sustave u njihovom upravljačkom dijelu, dakle procesnom dijelu. Da li su to SCADA tehnologije? Da, vi koji ste električari znadete, jer ste slušali predavanje na tu temu. Informatičari su možda čuli, dakle procesno upravljanje, kompletni sustavi procesnog upravljanja. Ili je to samo ona poslovna slika, koliko sam uložio, koliki mi je povrat na uloženo. Mi znamo da moramo stvariti integriranu sliku i da bilo koja informacijska tehnologija mora moći ostvariti tu integriranu sliku koja povezuje gotovo svaki pojedini dio vrlo kompleksnih sustava.
I kada govorimo o upravljanju, mi moramo znati da imamo onaj komponentu procesnog upravljanja, da imamo komponentu poslovnog upravljanja, da imamo komponentu upravljanja proizvodom čitavog životnog ciklusa, od ideje izgradnje početka korištenja pa do umirovljenja tog sustava. I zato nam je informacijska i komunikacijska tehnologija nužan, ali ne i dovoljan element uspješnog gospodarenja imovinom. Ako je nužan, a ne dovoljan, a što mu nedostaje? Nedostaje sljedeće, napravit ću samo jednu malu karikaturu. Pretpostavljam da svi mi imamo vozačke dozvole i da znamo voziti automobile. Pretpostavimo da nam neko sad kaže, odvezite se helikopterom iz Zagreba u Sisak. Jer imate vozačku dozvolu za automobile. Svaki onaj ko bi htio poći helikopterom iz Zagreba u Sisak je sebe osudio na smrt. Iz kojeg razloga? Iz tog razloga što ne zna voziti jedno tako sofisticirano vozilo kao što je helikopter. Govori se da je teže voziti, upravljati helikopterom nego avionom. Da je drugačija dinamika, drugačiji način leta helikopterom. Bez obzira što je helikopter viši, kompleksniji sustav imovine u sebi nego što je to automobil. Mi dakle moramo naučiti ili moramo moći naučiti upravljanje tako sofisticiranim tehnologijama. A da bismo mogli upravljati takvim tehnologijama, moramo se vratiti na početak naših predavanja. Mi moramo znati strategiju. Što tom tehnologijom želimo postići. I moramo ostvariti kompetencije ljudskim kapacitetom u svim pojavnostima ljudi sa njihovim znanjima, vještinama i kompetencijama na svim nivoima gospodarenja imovinom, bez obzira da li se radi o fizičkim, dakle materijalnim oblicima imovine ili se radi o nematerijalnim oblicima imovine. I toliko sam, ukoliko nema pitanja, imao za danas. Imamo li koje pitanja? Ako nema pitanja, ponovit ću sa početka predavanja. Idite na sustav Moodle i pokušajte na tom sustavu ne samo gledati predavanja iz prošlih predavanja, jer su arhivirana, nego pronađite za svaku temu predavanja bilo koji dokument, PowerPoint, jer to je PowerPoint koji smo ovdje prikazivali. Word dokument, jer to je Word dokument koji smo ovdje prikazivali. PDF dokument, jer to je PDF dokument koji smo pokazivali. I svi ovi sadržaji koji su dovedeni u takav oblik, u reda veličine 20-ak, a Boga mi ponekad i preko 80-ak stranica, kao osnovu za pripremu za ispit. Ne zaboravimo, ispit ćemo raditi putem Moodla, dakle elektroničkim putem, i mi ćemo se pripremiti da već najdalje za 14 dana, dakle u dva predavanja, napravimo provjeru, odnosno napravimo test u kojem ćete moći pristupiti u odgovarajuće vrijeme, kad kažemo kad ćete moći pristupiti ispitnom zadatku, otvoriti vaš ispitni zadatak koji će biti prazan dokument i taj ispitni zadatak kao prazan dokument vratiti u Moodle, u onu domenu gdje će biti ispitni zadaci. Prenesite to svojim prijateljima, znancima, poznanicima, kolegicama, kolegama i svima onima koji nas prate sa udaljenosti, odnosno u vašim komunikacijama, vrlo vjerojatno i na drugim predmetima, odnosno kolegijama i na drugim predavanjima, kako bismo, ako ne već snagom informacijsko-komunikacijske tehnologije, snagom šapata, da tako kažemo, prenijeli spoznaju da će to tako biti na ovom predmetu. Hvala vam lijepo na pažnji. Vidimo se sljedećeg petka.